10 milijuna kuna za što se optuživalo gradonačelnika Vojka Obersnela i još 3 osobe. Iako su kaznene prijave u potpunosti odbačene, mnogi su dali svoje mišljenje o slučaju riječkih tržnica. Nakon što je DORH odbacio kaznenu prijavu protiv riječkog gradonačelnika Vojka Obersnela i još 3 osobe koje se sumnjičilo za pogodovanje tvrtki Tržnice Rijeka, čime je gradski proračun oštećen za oko 80 milijuna kuna, prašina je ostala podignuta. Postoji pravo i pravda. Pravda ovdje nije zadovoljena jer je proračun građana Rijeke oštećen za višemilijunski iznos i taj novac se neće nikada vratiti u proračun. Ispalo je po svoj prilici tko je jamio. Jamio je, ovo može biti osobna satisfakcija i za gradonačelnika i za direktora tržnica protiv kojeg je također odbačena optužnica. Međutim, mislim da za građane nije naročito utješno to što je po ovim zaključkom DORH-a utvrđeno da za milijunske iznose koji su završili umjesto u gradskom proračunu u privatnim džepovima nitko neće odgovarati. Obersnelove stranačke kolege smatraju da je riječ o političkim igrama te da je pretvorba Tržnice Rijeka provedena transparentno. Ovdje se očito radilo o čistoj politici, o političkoj policiji, radilo se o progonu ljudi. Nitko na kraju neće odgovarati za podnošenje očito lažnih kaznenih prijava. Ja nikada nisam sumnjao jer sam bio svjedok u nekoliko navrata i na našim stranačkim kada su se elaborirale te stvari, kada se postavlja pitanja i kada ništa tu nije bilo protivzakonito. Dok prvi čovjek države upozorava da se ovakve stvari ne koriste u predizborne svrhe. Vi znate da se ja nikada nisam upuštao u ocjenjivanje je li netko kriv ili nije, da li nekoga treba goniti poimenice ili ga ne treba goniti. I naravno da prozivanje bilo koga, posebno kada je riječ o možda i manipulaciji u predizborne svrhe, nije dobro.